Zadarsko zaleđe još uvijek je neotkrivena turističko-gastronomska destinacija. U sklopu Tuna Sushi and Wine festivala organiziran je izlet za inozemne delegacije te predstavnike medija. Putovanje je započelo posjetom ekološko-poljoprivrednoj zadruzi Mas Vin u Polači. Uvijek je bila pisma Dalmaciji zaposleti, pa kaže. Na mjestu gdje krš ljubi nebo nastaju vrhunski ekološki proizvodi od maslina i smokava. Naravno, na ovom mjestu zastupljeno je i vinogradarstvo, te se u Mas Vinu mogu dičiti brojnim kvalitetnim i vrhunskim vinima. Bili smo malo izvan samog grada da vidimo šta ima u tom zaleđu, Ravni Kotari, Mas Vin. Malo smo se popeli tamo iznad Vranskog jezera, pa smo došli na kraju u Maškovića Han. Dojmovi su jako pozitivni i drago mi je da imamo nešto osim mora, plaža, spomenika u samom Zadru, da i to zaleđe nešto nudi. Nakon okljepe i upoznavanja zadruge Mas Vin, putovanje je nastavljeno prema parku prirode Vransko jezero. Na najvišem vrhu spomenutog parka nalazi se najatraktivniji vidikovac ovog područja – Kamenjak. Na povratku zaustavili smo se u Maškovića Hanu. Na ovom mjestu svi posjetitelji mogu doživjeti dašak orijentalnog duha u zadarskom zaleđu kroz gastronomiju, povijest i arhitekturu. Maškovića Han danas je heritage hotel sa 4 zvjezdice, obnovljen nakon 400 godina, nudi usluge smještaja, usluge restorana, dakako imamo i prezentaciju arheološkog hamama u sklopu kojeg je i muzej. Imamo ponude autohtonih jela, uključujući onih orijentalnih. Baziramo se na turizmu, na cijelog ovog područja, ne samo onog morskog turizma, nego i kopnenog, tako da smo malo zaokupili cijelu tu priču i Maškovića Han se zapravo diči sa nekom svojom kulturnom baštinom ovog područja. Kao što se očekivalo, zadarsko zaleđe ostavlja bez daha. The more I travel in Croatia, the more I fall in love. Basically, they've taken us around the region and we saw a really nice vineyard and it's been really beautiful. This is not my first time to visit Zadar, but to be honest, it was my first time to visit Zadar in winter. So it was really good opportunity to see how is the city in Zadar. And also it was very interesting, the tuna festival, because tuna is very popular food in Japan. And I could see how the local people here who is farming the tuna is enjoying in their own way with their local wine. Ravni Kotari turistička su, ali i izletnička destinacija koju svakako treba posjetiti. Regija je ovo koja nudi mnogo toga, od povijesnih znamenitosti, aktivnog odmora pa sve do bogate gastronomije te kvalitetnih i vrhunskih vina.